голос подошкольки. Имамо Светок Георгия, Панда Терас. Prvog dodira sa Jadranom kad sam došao, ha? Tamo je vjerojatno dobro to. Verige 65, tako nešto. I tamo kamenari lepetane. A ovo što sam ja rekao, sad iza ove kućice. Naravno nisu ove krašiće, što su oni veći zadani. Koji gleda tirat. Nego su ovo ona mestašca. Prolazili smo pored njih, dobro se kako se zove, a tamo sa Đakovićima. Gdje je ona najbolje. Gdje će da je na Đakovićima.